Dobrodošli na novi kanal Top 5. U ovom kao I svim budućim video zapisima objavljivat ćemo samo nov I zanimljiv sadržaj. Zato vas molimo da video pogledate do kraja I da se pretplatite na kanal. Zahvaljujemo se na podršci I što ste dio našeg tima. Jeste li spremni za skok u budućnost? Ovdje je BMW koncept električnog motora koji uvijek stoji uspravno, ne nagnije se I nikada ne pada. Tako sigurno više ne zahtjeva kacigu. Ovaj inovativni motor imao je svjetsku premijeru u Los Angelesu. Ovo je vizija za narednih 100 godina. BMW vidi transport na dva kotača kao bastion emocija. Vožnja motocikla je krajnje senzualno iskustvo u digitalnom svijetu, kaže Edgar, šef dizajna u BMW motora. Vozači koji ne nose kacigu ili drugu zaštitnu odeću intenzivno doživljaju centrifugalne sile, ubrzanje, vjetar I prirodu, živeći sa svim osjetljima koje ga okružuju. Uživati u svakom trenutku. Poseban osjećaj slobode omogućit će veća povezanost između vozača, motora I vanjskog svijeta. Sustavi pomoći motora ne samo da predviđaju I savjetuju da se poduzmu akcije, već I po potrebi intervenišu za sigurnost vozača. Sofisticirani mehanizam za samobalansiranje čuva motocikl uravnotežen u pokretu I kada stoji, sprečavajući ga da se prevrne. Zaštitna odjeća kao što su kacige I odijela više neće biti potrebna. Razmjena informacija između pilota I motocikla uglavnom se provode kroz povećane vidi stvarnosti, uključujući retrovizor I putanski lovac na polju gledišta. Sadržaj se mijenjaju zahvaljujući pilotovim pokretima oka, gore I dolje. Variabilni profil guma prilagođava se uvjetima površine ceste kako bi se osiguralo bolje prijanjanje. Također posjeduje klimatizirano odijelo koje regulira unutarnju temperaturu prema vanjskim uvjetima. Poseban dodatak ovog odijela je da pri većoj brzini područje zračilika može se napuhati zrakom kako bi se podržao vratni dio kičme. Moglo bi se reći budućnost je na vratima.